U Međugorju je u ponedjeljak počeo 33. Mladi fest, međunarodni molitveni susret koji je i ove godine okupio na tisuće mladih iz cijeloga svijeta. Prije mise, na kojoj je koncelebriralo 9 biskupa i nadbiskupa te čak 473 svećenika, održan je mimohod sa zastavama više od 70 zemalja iz kojih su ove godine hodočasnici pristigli na Mladi fest. A potom je poruku pape Franje sudionicima pročitao apostolski vizitator s posebnom ulogom za župu Međugorje, nadbiskup Aldo Cavalli. Učite od mene i naći ćete mir, geslo je ovogodišnjeg Mladifesta, a upravo to geslo mladima je tumačio i papa Franjo, te ih pozvao da otvorena srca idu k njemu, uzmu njegov jaram i uče od njega. Predragi, ne bojte se, ne bojte se, idite k njemu, sa svime što nosite u svome srcu. On je jedini gospodin koji nudi istinsku okrepu i istinski mir. Zlijenite primjer Marije, njegove i naše majke, koja će vas dovesti k njemu. U ovom trenutku, u srcu ljeta, Gospodin vas poziva da krenete na odmor s njime, na najpozebnijem majestu koje postoji, a to je vaše vlastito srce. Dragi mladi, dok ovih dana odmarate u Isusu Kristu, zve vas povjeramam blaženoj djevici Mariji, našoj nebeskoj majci, kako biste po njezinu zagovoru i primjeru mogli uzeti na sebe zlatko i lako breme nasljedovanja Krista. Svečanu misu prve večeri predslavio je nadbiskup Barcelone i predsjednik Španjolske biskupske konferencije kardinal Juan José Omella, kojemu je na dolasku u Međugorje zahvalio međugorski župnik Fra Marinko Šakota. Na početku homilije kardinal Omella je izrazio radost zbog sudjelovanja u Mladifestu te istaknuo kako dolazi iz Španjolske izrazito marijanske zemlje. Cada uno de nosotros se puede preguntar. Svatko od nas se može zapitati, zašto sam došao u ovaj kutak Europe? Što radim ovdje? To se i ja pitam. Mnogi od vas, poput mene, ovdje su prvi put. Možda si postavljate ova i slična pitanja. Možda su te rodbina i prijatelji potaknuli na dolazak ovamo. No ako ste ovdje, to je zato što su Isus i Marija to željeli. Započinje jedinstven tjedan. Prepustite se, neka vas nosi i vodi naša majka, blažena djevica Marija. Započinjemo tjedan u kojem će nas molitva, ispovjed, slušanje Božje riječi, post i nadasve Euharistija, ako se stavimo u Božje i Gospine ruke, osloboditi jarama koji nas tlače i koji nas odvajaju od puta vjerodostojnosti i slobode koji nam predlaže Isus Krist i koji maločas je spomenuo također i Papa Franjo. Isus te želi primiti u sakramentu ispovjedi i pokazati ti svoju duboku ljubav i milosrđe prema tebi. Program drugog dana Mladi festa započeo je molitvom krunice na brdu ukazanja u 6 sati ujutro. U 9 sati mladi su se okupili na molitvi Duhu Svetom, nakon koje je katehezu održao Fra Jozo Grbeš, provincijal Hercegovačke Franjevačke provincije Uznesenja Marina. Mladima je rekao da će zajedno promišljati o jednostavnosti Kristove poruke, koju su suvremeni kršćani previše zakomplicirali. Ta dimenzija jednostavnog nas oslobađa iznutra. Ona je tako jako nazočna u najvažnijem tekstu našega života u Evanđelju Kristovu, tako je nazočna u porukama Marijinim.
jednostavna formula koja kaže da mi učimo ljubiti samo onda kada ljubimo, da učimo praštati onda kada opraštamo, da učimo razumijevati onda kada razumijemo druge. To je jednostavna Kristova formula. On je ljude volio da bi ih mijenjao, a nije ih mijenjao da bi ih zavolio. Uslijedilo je dojmljivo svjedočanstvo Maise Araf, koja je na Mladifest stigla iz Svete zemlje. Ova socijalna radnica živi u Galileji, u jedinom izraelskom selu gdje su svi mještani kršćani, a za Međugorje je prvi puta čula kada je 2013. godine njezino selo posjetila Vicka Ivanković, vidjelica iz Međugorja. To je bio početak velike promjene u njezinu životu. I ja zamolila Gospod, daj mi da te vidim, i to nije zato što ne bi vjerovala u njezino postojanje, nego zato što sam htjela vidjeti koliko je lijepa. I prije ukazanja molila se krunica i ja sam molila krunicu. U našoj kući je bilo puno krunica, ali ja molila nisam. Za vrijeme ukazanja vidjela sam ono što nazivamo neki fenomen sunca, dakle krugovi i boje, i Gospod mi je dala sve to vidjeti. To me se duboko dojmilo i jednostavno sam ostala zalijepljena za svoj stolac. Pala, sjela sam i ukočila sam. Monsignor Jan Sobilo, pomoćni biskup ukrajinskog Harkiv Zaporižja, posvjedočio je o snazi koju molitva pruža ukrajinskim vojnicima, ali i cijelom ukrajinskom narodu u ratnim stradanjima kroz koja prolaze. Vojnici s kojima u zadnje vrijeme često komuniciram govore da u najstrašnijim trenucima, kada ljudi gube nadu, pomoć dolazi s neba. Spoznaju da ih nečija molitva, post i plašt prečiste Djevice Marije, koji je prostrad nad njima, štiti od ranavanja i smrti. Naši vojnici se oslanjaju na vrlo snažno oružje, krunicu. Uobičajno ih je vidjeti s krunicama oko vrata, koje nose blizu svojih srdaca. U poslijepodnevnom dijelu programa svoje svjedočanstvo o Božjem djelovanju u njegovom braku i ljubavi koja je spasila njegov sakrament ženitbe ispričao je Talijan Davide Colonno. Prije 12 godina sam se pomirio sa svojom suprugom s kojom sam bio rastavljen 4,5 godine. Ne znam je li to vrijeme bilo potrebno kao neki znak Božji, neko vrijeme u kojemu bi se moj brak, u kojemu bi moj brak ponovo zaživio. Nakon 12 godina mogu reći da sam ponovno pronašao svoj brak. I ono što je zanimljivo je da u trenutku kada sam se rastavio od svoje žene, imao sam sve. I ta priča je trajala jedno određeno vrijeme. Od trenutka kada sam prevario svoju ženu, trajala je sljedeće 4,5 godine. U srcu sam osjetio da sam sve pogriješio. I moj brat mi jednog dana reče, idi u Međugorje. Ja nisam u Međugorju nikada do tada bio. E chiesi al Signore di darmi la forza di crederci, di insistere. I zamolio sam Gospodina da mi da snagu, da izdržim, da on ustraje sa mnom. I jako dobro se sjećam da je 2. listopada 2010. bila molitva za ozdravljenje obitelji. I ja sam stajao za vrijeme te molitve ovdje, između vas. I dok je svećenik molio za sve obitelji koje su rastavljene i nalaze se sada u Međugorju, ja sam briznuo u snažni plač. Plakao sam bez prestanka. U tom istom trenutku, jedan drugi glas s moje lijeve strane mi je rekao, ti ćeš ponovno okupiti svoju obitelj,
Tvoja je molitva uslišana. E dopo sei mesi questa famiglia si è ricongiunta e mia moglie è qui. Nakon šest mjeseci naša obitelj se ponovno sastavila i moja supruga je sada ovdje. Nakon svjedočanstva uslijedila je krunica te sveta misa koju je predslavio fra Massimo Fusarelli, generalni ministar reda Male braće. Prije samoga euharistijskog klanjanja održana je procesija s gospinim kipom za vrijeme koje su hodočasnici imali meditaciju. Pratite i dalje izravne prijenose iz Međugorja svakim danom na Laudato televiziji.